Dobri Bože, danas dolazim pred Tebe s poniznim srcem, tražeći Tvoju milost i blagoslov za naše zdravlje. Tvoja riječ nas uvjerava da si uvijek s nama, da čuješ naše molitve i da si uvijek spreman pomoći nam u trenucima velike potrebe. S pouzdanjem se oslanjamo na Tvoju ljubav i milosrđe, znajući da si naš vjerni iscjelitelj. Bože, Tvoj je dodir iscjeljenja bio prisutan kroz povijest i mi vjerujemo da isti dodir može donijeti iscjeljenje i danas. Molimo Te, položi svoje ljekovite ruke na sve one koji pate od bolesti, boli i tjelesnih slabosti. Obnovi njihovo zdravlje i daj im snagu da prebrode sve izazove koji im stoje na putu. Neka Tvoja moćna ruka bude izvor ozdravljenja i snage za sve one koji su u potrebi. Oče nebeski, molimo Te za unutarnji mir za sve one koji se bore s tjelesnim i duhovnim bolestima. Neka njihova srca budu ispunjena Tvojim spokojem i neka njihova vjera bude osnažena u trenucima kada se osjećaju slabima. Podsjeti ih da nisi daleko, već da si uvijek uz njih, spreman pružiti svoju ljubav i podršku. Gospode, molimo Te za mudrost i snagu za sve liječnike, medicinske sestre i sve zdravstvene radnike koji su posvetili svoje živote brizi za druge. Daj im snagu da nastave svoje plemenito djelo i vodi svojim svetim duhom kako bi mogli donijeti pravu odluku u svakom trenutku. Blagoslovi njihov rad i neka budu alati Tvoje iscjeljujuće milosti. Isuse Kriste, molimo Te da obnoviš naše tijelo, um i duh. Daj nam hrabrost da se suočimo s našim bolestima, s vjerom i nadom, znajući da si Ti naš spasitelj i iscjelitelj. Neka Tvoja ljubav bude svjetlo koje nas vodi kroz najtamnije doline i donosi nam obnovu i ozdravljenje. Oče, molimo Te za sve one koji su u boli i tjeskobi, neka osjete Tvoju blizinu i Tvoju ljubav. Podigni ih iz njihovih bolesti i vrati im snagu koju trebaju za svakodnevni život. Neka njihova srca budu ispunjena zahvalnošću za sve što si učinio i što ćeš učiniti. Gospode, vjerujemo u Tvoju moć i Tvoju ljubav. Znamo da si uvijek s nama, čuješ naše molitve i odgovaraš na njih. Hvala Ti na Tvojoj vjernosti i milosti. Neka naše molitve za zdravlje budu uslišane i neka nam Tvoja ljubav donese mir i ozdravljenje. Amen.